Bog ljudi, dobrodošli u još jedan video. Ja sam Maja i za današnji video pripremila sam happy mirise, znači mirisi koji me čine nekako najviše sretnom, koji mi jednostavno podižu raspoloženje. Da se razumimo, meni svi mirisi to rade, no međutim, stvarno postoje neki mirisi koji jednostavno imaju to nešto u sebi posebno, zbog čega su mi se istaknuli iz mase drugih koji imam u kolekciji. Jednostavno taj osjećaj koji pružaju, baš doslovno ono, razvukuti osmijeh na lice, i izdvojila sam nekoliko njih koji jednostavno imaju to nešto posebno u sebi, zbog čega su mi zaista jako dragi srcu, zbog čega su mi jednostavno baš odličan mood lifter, znači odličan podizač raspoloženja. Manje više su to onako više proljetni mirisi, no svi proljetni mirisi nisu za mene nužno happy mirisi, u smislu da mi baš čine rade, odnosno isti efekat, da mi rade isti efekat kakav mi rade baš ovi happy mirisi. Okay. Ovo su ukupno 7 mirisa sam izvojila koji po mom mišljenju spada u tu kategoriju happy uplifting mirisa. Svi ovi mirisi jednostavno daju taj nekakav poseban osjećaj, znači onako su prpošni, veseli, razigrani, i jednostavno, kažem, razvuku osmijeh na lice na jedan zaista poseban način, naravno meni, jel? Pa tako, znači Sandalwood Neroli od Boho Boko, radila sam, znači, kompletnu video recenziju svih mirisa iz Boho Boko linije, i znam da sam za taj miris rekla da je ako bi sunčan dan mogao mirisati, mirisao bi po sandalovini i neroliju. Nema ga u full size bočici, no svakako mi je na listi i planiram ga svakako kupiti nekad u budućnosti, i on mi je, znači, izbor broj 1. Sljedeći, koji je jedan od novih otkrića, je od francuske niš kuće Orlov. Ovo je linija by Orlov i miris se zove Burning Desire. Ovo je toliko jedan iskričav, veseo, svjež, citrusno svjež miris ruže. Ako volite ružu, znači onu laganu svježu, ne onu starinsku, ova ćete sigurno voliti. Znači ovo vam je nešto u rangu Krugžanovog Lo a la Rose, ali moram priznati da mi je čak i lipši. Znači, zaista je prekrasan, osvježavajuć, romantičan, nježan, i stvarno traje cijeli dan, i stvarno svaki put ga osjetim, jednostavno ono, baš me čini sretno. Lancôme Miracle, ovo mi je više druga ili treća bočica, stvarno se više ne mogu ni sitit. Ovo je miris za kojeg sam od uvijek govorila da mi je doslovno happy miris, jer nebrojeno puta sam ga spomenula kroz blog, kroz društvene mreže, i stvarno je doslovno miracle u bočici. Predivan, osvježavajući, citrusan, znači rozo cvijeće, baš je doslovno rozi miris, i jednostavno ima nešto posebno u sebi, zbog čega svaki put stvarno uvijek mi razvuče osmijeh na lice. Ako ga niste isprobali, a tražite miris za proljeće, odličan je. Ovi svi mirisi u ovom videu su također idealni mirisi za proljeće, čak su neki odlični za lito, no međutim, ovo su, kažem, isključivo happy mirisi, s tim da ću se u sljedećem videu nadovezati baš i između, uz ove mirise, nadovezat ću se i na mirise koji su odlični za proljeće. Lancôme Miracle, ako ga niste isprobali, a tražite nekakav laganiji miris da traje dosta i da je onako ugodan, da je, znači, tipa kao što je Versace Bright Crystal, kao što je Chanel Eau Chance Eau Tender, znači onaj rozi, ova će vam se svakako svidjeti. Sljedeći, Byredo Inflorescence. Ovo je više zelen i osvježavajući, no ima nešto, njega kada nosim, doslovno me podsjeća kao da šetam kroz nekakvu livadu punu cvijeća. Jako je prekrasan, volila bi samo da ima dužu trajnost, to je jedina mana, manje više skoro svih Byredovih mirisa, barem koje sam isprobala, ali je prekrasan, znači zelen, osvježavajuć, citrusan, i ima nešto u njemu što doslovno podiže raspoloženje na jedan poseban način.
sličan po tom efektu koji pruža je i od Van Cleef i Arpels, California Reverie. Pih, koliko obožavam ove mirise. Ovo je bijelo cvijeće, znači osvježavajući sa mrvicom bijelog cvijeća i doslovno, mislim da ima nerolija u sebi, ali neroli daje doslovno medasti prizvuk ovom mirisu, nije težak, nego je više, znači doslovno osvježavajući, prozračan, lagan i ima jednostavno taj jedan sloj koji se provlači i mi asocira kao na miris meda. Tako je nekako, doslovno svaki put kad ga nosim, zamišljam da sam negdje na ogromnoj livadi u kojoj ima jako puno raznobojnog cvijeća, osjeti se znači taj miris pomiješan sa asparinom toplog dana, osjeti se zujanje pčela negdje u daljini, možda su čak i košnice negdje tamo daleko i ima taj nekako obasjavajući razigrani očaravajući veseo efekat na mene da me doslovno transportira negdje ono što dalje doslovno od od grada, od zgrada i od svega. Predivanje i stvarno je idealan i za proliče, čak i za lito, ali po meni je stvarno fenomenalan miris za proliče. Moje tople preporuke za ovaj, potrošila sam ga stvarno u rekordnom roku, ovo malo što mi je ostalo praktički čuvan, ali mislim da ću vjerojatno i njega ponovno kupiti nekad, jer stvarno mislim da je miris kojeg svakako treba imati u kolekciji. Sljedeći je Los Angeles od Galivanta, ovo je niš brand. Ovaj je miris dobio čak i nagradu za najbolji miris u 2019. 18. Sad sam je zaborala. Uglavnom radila sam recenziju, video recenziju cijele ove linije Galivant. Los Angeles je doslovno jako vibrantan, jako mrvicu je citrusan i osvježavajuć. Jako je neobičan. Ne mogu ga zaista usporediti sa niti jednim mirisom koji sam do sad isprobala. No, volio bi samo svakako da, da ima jaču auru, jako je lijep, ima ananas u top notama i tako je onako iskričao i sparkly, miris je zaista prekrasan, lagan, osvježavajući i stvarno baš onako za lipe, sunčane, proljetne dane. I zadnji, od Versace'a Dylan Blue Tirkizni, ovoga sam isto potrošila u rekordnom roku. O njemu sam također, ja mislim, radila video recenziju, snažan, citrusan, veseo, iskričan miris koji, ako volite, ako volite miris poput Moschino I Love Love ili Dolce & Gabbana Light Blue, ovaj po meni ima više čak karaktera, nije onoliko, ajmo reći, skoro pa jednodimenzionalan kao ova dva. Ovaj svakako ima više karaktera, više slojeva, više dimenzija. Svakako preporučam da ga isprobate, odličan za proliče, također i za lito. I to je moj trenutni odabir Happy Mirisa. Hvala vam puno na gledanju i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!